Zar treba pričati da ne postoji sir ispod termoelektrane? Zar treba pričati da ne postoji mlijeko ispod termoelektrane? Mi sad imamo nadu, a kad bude termoelektrana više nećemo imati nade i to je kraj. Ali to nije dobro, niti je to zarada ljudima koji žive ovdje. Znači nije perspektiva ljudi ta izgradnja termoelektrane. Voda nam neće valjati jer će biti zatrovana. To će nam biti zatrovano, nama ne treba niko objašnjavati kako nam je to zdravo. Mi smo ovdje jasni da to ne može biti na Duvanjskom polju. Zlatovrana modrulja, ili kraće samo Zlatovrana, ili ako baš hoćemo i po latinski, Coracias garrulus, vratila se nakon 110 godina na sjevernu kapiju Duvanjskog polja, na mokronoge. Znameniti ornitolog Otmar Reiser viđao ju je od sjevera Bosne do juga Hercegovine krajem 19. stoljeća. I onda je nestala. Pojavila se još jednom 33. godine i nikada više. Možda jeste, ali nije bilo pravih ljudi da je vide. Tako je to sa pticama i ljudima. Ili ima jednih, ili nema drugih. Nama se Zlatovrana pokazala tačno 29. maja godine u gospodina 2010. na žicama dalekovoda, baš onako kako je prikazuje kosmosov Vogelfirer, nedaleko od imanja Miška Bakovića. Kasnije će se pokazati prijatelja svih prijatelja ptica i prirode i dobrog duvanjskog muža Miće Šarca. Kroz naše dvoglede lijepo se moglo vidjeti njeno azurno plavozeleno perje po glavi i prsima i smeđa crvena leđa. Greške u određenju nije moglo biti. Za posmatrače ptica to je rijetka prilika u životu, pogotovo u vlastitoj zemlji i u ovakvu vremenu. Već sljedeći vikend na obližnje drvo u ogradi spomenutog Miška grupa volontera iz Visokog, Sarajeva i domaćina iz Duvna postavila kućicu. Mogući dom za ovu prelijepu pticu kao nada da za ljepotu u ovoj zemlji ima još mjesta. Vraćanje Zlatovrane u Bosnu i Hercegovinu nakon dugog izbivanja za nas je bio znak i poruka. Nakana radi koje i pohodimo Duvanjsko i druga kraška polja zadnjih godina ponovno se pokazala kao smislena i vrijedna svakog truda. Krš Bosne i Hercegovine dio je svjetski slavnog i bogatog dinarskog krša, koji je unatoč mnogim kasnim otkrićima još uvijek jedan od najbogatijih krških kompleksa u svijetu. Krš pokriva preko polovice teritorija BiH i smatra se najvećom specifičnom prirodnom vrijednosti ne samo Bosne i Hercegovine, nego i susjednih zemalja. Kao cjelina sadrži svjetski značajne elemente prirodne baštine, a usto ima i privredne, kulturne, naučne, obrazovne i rekreacijske vrijednosti. Zbog toga je i potekla međunarodna inicijativa da se čitav region Dinarskog krša proglasi zaštićenim područjem, čiji će se razvoj bazirati na najboljim iskustvima za osjetljiva područja. Puni naziv projekta je Zaštićena područja za živi planet, ekoregija Dinarskog luka. Program je osnovao i provodi ga World Wide Foundation,
uz financijsku potporu MAVA fondacije. WWF, UNESCO Regionalni biro za nauku i kulturu, UNDP, IUCN, Vijeće Europe, FAO, Euronatur i SNV, Holandska organizacija za razvoj, su partnerske institucije inicijative Dinarskog luka, koja je osnovana kako bi se ojačala međusobna suradnja partnerskih institucija i povećao njihov doprinos održivom razvoju Dinarske regije. Cilj projekta je stvoriti uvjete koji će omogućiti uspješnu provedbu programa rada na zaštićenim područjima Konvencije o biološkoj raznolikosti, i to u 5 zemalja ekoregije Dinarskog luka: Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Albaniji. Prilika je to koja se ne smije propustiti, ali jednako tako ni upropastiti jednostranim akcijama, koje na bilo koji način mogu narušiti vrijednosti krajolika. Krški oblici su brojni i raznoliki, od sitnih škrapa do krških polja i krških zaravni. Kraška polja Bosne i Hercegovine su najtipičnija kraška polja, radi čega je i pojam polje ušao u međunarodnu krašku terminologiju. Kraška polja su najvredniji resurs ne samo za održavanje ljudskih zajednica, nego i za floru i faunu. Jedno od takvih polja je i Duvanjsko polje. Duvanjsko polje pripada sistemu polja Zapadne Hercegovine. To su još jedna od rijetkih kraških polja u svijetu koja su povremeno plavljena. Iznad Duvanjskog polja nalaze se Šujičko i Kupreško polje, sa kojih podzemne vode dolaze i pojavljuju se na brojnim vrelima na sjeveroistočnom obodu polja. Kupreško polje je vododjelnica. Vode sa sjevernih i sjeveroistočnih dijelova polja odlaze kroz podzemne kanale prema rijekama Janj i Pliva i dalje preko Vrbasa u Crno more. Vode sa južne strane sakupljaju se u potok Milač, koji ponire ispod Marine Kose na jugu polja, a onda izvire kao Šujica ispod srednjovjekovnog grada Stržnja. Meandrirajući polako kroz Šujičko polje, natapa cvjetne livade, stanište brojnih ptica, među kojima je i u Europi vrlo ugrožena vrsta kosac Kreks kreks. U susjednom Livanjskom polju živi najveća populacija ove ugrožene vrste u čitavoj jugoistočnoj Europi. Prošavši ispod Starog mosta, koji je zapamtio i bolje dane, ulazi u kanjon i otiče prema Duvanjskom polju. Do njega stiže za većih voda kao rijeka, dok u ljetnim mjesecima ponire, čim se dokopa krečnjaka, podova i dvojine. Pojavljuje se ponovo ispod sela Mokronoge, kad prvi put može ugledati Duvanjsko polje. Nastavljajući dalje, uz istočnu stranu polja, ona čini ugodnim život stanovnika sela Lug, Sarajlije, Letka, Vedašić, Oplećani. Na sredini polja Šujica skreće na zapad, da bi na drugoj strani polja, kod sela Kovača, ponovo ušla u utrobu zemlje. Nakon podzemnog toka, dugog oko 5 km, ponovo se pojavljuje na površini kod mjesta Vrilo. Sad se zove Ričina i otiče u Buško blato, dio Livanjskog polja. Milač, Šujica, Ričina pokazuju kako u kršu nema jedne avlije u kojoj možeš raditi šta hoćeš, a da se to ne osjeti na širokom prostoru. Rijeka Šujica je vrlo bogata vodom i zajedno sa drugim izdašnim i manje izdašnim vodotocima Djevojkom, Vrbicom, Segetom, Miljackom i Drinom u proljeće jesen poplavi skoro polovicu polja. Ova polovica polja su zato livade, čiji se pokrivač mijenja iz sedmice u sedmicu, svojim bojama i mirisima. Ako postoji raj na zemlji, jedan njegov djelić je baš
na ovom dijelu polja. Bogatstvo vode i pašnjaci uz morfologiju polja i okolnih terena pogodovalo je razvoju značajnih biljnih i životinjskih zajednica koje se u tom kapacitetu rijetko gdje na prostorima Balkana mogu još naći. Brojne endemične biljne vrste, ali i podzemne faune, još uvijek čekaju da budu otkrivene. Takav je slučaj sa nedavno opisanom vrstom iz roda Scabiosa, čiji je Locus classicus lib iznad sela Kongora, na istočnom obodu polja. Tu je djelić svog istraživačkog graja našla i Sabaheta Abadžić, muzejska savjetnica u Zemaljskom muzeju u Sarajevu. Oba ova događaja, i opis Scabiose delminiane i ponovno viđenje zlatovrane, prvi put nakon više od 100 godina, pokazuju svaki na svoj način prirodne vrijednosti krajolika Dubanjskog polja. Osim ljudi kao u raju, osjećaju se i brojne ptice koje u vlažnim livadama nalaze obilje hrane, a u barama kojih je nekoliko na Dubanjskom polju i mjesta za gniježdjenje. Vlažne livade i barske površine danas su najugroženiji ekosistemi u Bosni i Hercegovini, pogotovo u našoj zemlji u kojoj dominiraju različiti tipovi terestričnih tala i vegetacije. Ove su površine posebno važne za migratorne vrste koje iz Afrike koriste takozvani Jadranski koridor za svoj put prema sjevernoj Europi. Na tom putu za mnoge ptice Duvanjsko i Livanjsko polje predstavljaju najvažnija odmorišta. Drugu polovicu Duvanjskog polja, koja je uzdignutija i koju ne plave jesenje i proljetne vode, čine njive i juranice. Sve donedavno, ovaj kraj bio žitnica Dalmacije, o čemu govori i narodna uzrečica Duvno, zlatno guvno. Takav prirodni ambijent, okružen visokim planinama, bio je pogodan za život ljudskih zajednica već od prapovijesti. O tome svjedoče brojne gradine na brežuljcima oko polja. Rudarski satnik Vjenceslav Radimski je krajem 19. stoljeća objavio rad Starine Kotara Županjačkog u Bosni, u kome je između ostalog opisao i 21 nasutu gradinu koja pripada Duvanjskom polju i najbližoj okolici. Među najljepšim su svakako gradina iznad Mrkodola, velika i mala gradina kod sela Mokronoge, Mandina gradina kod Mandinog sela, gradina na Hlibu ili Libu, Vidašićka gradina. Na nekima od njih se još uvijek mogu naći ostaci posuda od pečene gline. Gotovo sve gradine vezane su za današnja sela u njihovim podnožima, što govori o kontinuitetu i starosti naselja u Duvanjskom polju. I antička povijest je ostavila brojne tragove u Duvanjskom polju. U borbama između Rimljana i Dalmata u 2. stoljeću prije naše ere, teško je stradao Delmini, za kojeg arheolog Karlo Pač misli da je bio na mjestu današnjeg Tomislavgrada. Dva su konzula, Gaj Marcije Figul i Kornelije Scipio Nazika, morala sa velikom vojskom uzastopice doći iz Rima da razore ovaj dobro utvrđeni grad. Grad je toliko uništen da tragova više gotovo i nema. Tek kasnije izgrađeni rimski forum svjedoči o položaju Delminija. Za rimske vladavine Duvanjsko polje postaje važna raskrsnica puteva, o čemu svjedoče brojni kolotrazi usječeni u kameno tlo. Vrlo lijep primjer se može pratiti na cesti, koja je Duvanjsko povezala sa Livanjskim poljem i Dalmacijom, a
Polazila je iz donjeg Brišnika. Uz komunikacije se razvijaju i putne stanice, što uz ranija naselja ovaj kraj čini lijepo naseljenim. O tome slikovito govore brojni nalazi epigrafskih spomenika, kipova, žrtvenika i novca. Duvanjsko polje zauzima posebno mjesto i u srednjevjekovnoj historiji najranijih država Hrvatske i Bosne. Sabori na Duvanjskom polju smatraju se najranijim oblicima državotvornosti u našim krajevima. Sa takvim prirodnim i društveno-socijalnim potencijalom, uz pravilno upravljanje prirodnim bogatstvima, Duvanjsko polje može biti primjerom buđenja jedne nove zemlje, koja se jednako naziva Bosna i Hercegovina. Može dakako biti i drugačije. Pa doktoru je svakom jasno da mu to ne može pomoći zdravlju ljudi koje on liječi. Šumarima je jasno da će im uništiti šume kisele kiše, da i neće više biti borovine ni jelovine, ni u vranu, ni u čosnici. Automatski neće im ni turizam neće moći razvijati u budućnosti. Na tome, voda nam neće valjati jer će biti zatrovana. To će nam biti zatrovano, nama ne treba niko objašnjavati kako nam je to zdravo. I ja ne bih volio nikoga da mi drži tribinu o tome kako je ovo dobro. I... Danas je Bosna i Hercegovina zemlja gdje svako može biti političar. Kad ljudi skromnih mogućnosti uđu u politiku, oni sanjaju, bolje reći fantaziraju. Oni nemaju znanja jer taj dio mozga u velike većine i ne postoji. Totalna atrofija. A politički snovi su uvijek vezani za velike potencijale, za bezbroj novih radnih mjesta, za neiskorištena rudna blaga. Jedna takva fantazija se nudi stanovnicima Duvanjskog polja. Glad za energijom, za svakom, pa i najmanjom mogućnošću izgradnje energetskih kapaciteta, koja je već upropastila značajan broj naših planinskih rijeka, dovela je energetske lobije i u Duvanjsko polje. Ovdje Hrvatska elektroprivreda Herceg Bosna planira otvorenje rudnika lignita i izgradnju termoelektrane Kongora. Sve to na bazi procjena rezervi koje objektivno nisu duže od 30 godina eksploatacije. Zamislite sad da sam mlad čovjek koji završio srednju školu zaposli u termoelektrane, odnosno u rudniku. Znači on ne može niti svoj radni vijek završiti na tom poslu. Ostao bi bez posla nakon završenih 20 do 25 godina. 30 do 30 godina, ali to je prekrat. I gdje će sad ti ljudi koji se sad evo tu recimo i zaposle? Gdje će oni posle toga? Prema tome, ni po čem ta studija, niti taj projekat nije dobar. Niti za lokalno stanovništvo, osim za krupni kapital. I u tome jeste najveći problem što je vrlo teško se boriti protiv tog krupnog kapitala. On jednostavno melje, on jednostavno poništava, ali evo ljudi su spremni, znači oni su tu stoljećima, tu su na svojoj djedovini, na svojim ognjištima i učinit će sve od sebe zapravo da takav jedan projekat koji eto forsira krupni kapital ne uspije. Koliko god da je pogubna ideja, toliko je nerazumna lokacija jugoistočna strana polja sa najvećom gustoćom sela. Tu su Borčani, Kongora, Lipa, Mandino selo, Rašćani. Taman narod malo došao sebi, počeo živjeti kako Bog zapovijeda, eto ti nove nesreće. Prostor između ovih sela bio bi potpuno zatvoren. Sadašnji vidici na polje zauvijek uništeni. Da, ovdje imamo sažetak ispred studije izvodljivosti, znači elektroprivrede Herceg Bosne, u rudniku termoelektrani Kongora. Znači gdje stoji da će odlagalište šljake, otpada i pepela iznad sela Lipe biti visine od 125 do 160 metara na 500 hektara. Evo sad možemo za usporedbu naše poljoprivredno dobro iznosi negdje oko 1000 hektara. Znači na samim tim to je, ne znam, posle takvog jednog odlagališta ko bi u selu Lipu ili selu Manu mogao živjeti nakon toga svega. Znači ova četiri sela bi se također morala najvjerojatnije seliti, jer to je takvo jedno žarište koje mi... Znači ponovo bi platili jednu vrlo, vrlo visoku cijenu,
a ponovo sva ta obećanja koja se zapravo daju su vrlo sumnjiva, upitna, nerealna i vidimo zapravo kako su završila sva ta obećanja prijašnjih vremena. Šta to znači u kraju u kome su prosječno samo 4 dana bez vjetra? Šta to znači za danas smaragdne rijeke pri prvoj kiši? Njihova korita bi bila pretvorena u obične kloake. Pa još transport od kopa do termoelektrane i od termoelektrane do odlagališta, skoro 7 km uništenog djevičanskog prostora. Mi ovdje imamo, Bogom dat, cijeli prostor općine koji nije tako mali, koji je apsolutno čist. Od čiste vode, znači do čista tla. I sada, ko će zapravo procijeniti tu vrijednost? A što bi zapravo imalo nakon 30 godina? Mislim, znači, što ostaje tada? Uništenu budućnost, da će sve generacije. Prema tome, to je nešto što je neprocjenjivo. I mislim da će ono što će biti kapital, će biti u budućnosti ovaj resurs, je upravo prostor. Znači prostor kao prostor. Znači to će biti deficit, to će biti nešto čime ćemo mi biti bogati, jer ovo je jedan ogroman čist prostor. I voda, jel, voda. A zapravo smo i s tim bogati, ali ako dođe taj projekat i ako se to ostvari, znači mi nećemo imati niti jednu ni drugu resursa. Ko ne može da zamisli kako to izgleda, neka ode u istočnu Hercegovinu, u Gatačko polje. Potpuno izmijenjen i što je još gore, potpuno uništen prirodni ambijent. O socijalnoj strukturi šire regije da se ne govori. Po Trebinju već kruži priča o tihom raseljavanju iz Gatačkog polja. To dolje nemaju dvije normalne kuće, niti ljudi ostalo. Treba samo ljude upitati koliko za 30 godina, koliko je ta termoelektrana, koliko njima dobra učinila i šta, gdje je ta perspektiva, gdje je taj razvoj od termoelektrane. Znači šta mi očekujemo za 30 godina tu? Hoće li nas tražiti? Kakva je razlika između naše termoelektrane i njihove termoelektrane? Naravno, kreatore ideje izgradnje rudnika i termoelektrane, priroda Domovinskog polja ne zanima. Njih zanima samo vlastita korist. Lokalne političare zanima sitna korist i bacanje prašine u oči nezaposlenom narodu. Znači, to je ta jedna moć tog krupnog kapitala.